Stranica odbravanje do kraljevstva objavila je novu poruku koju je dobila vidjelica iz Argentine Luz de Maria de Bonilla. Poruka je dobila 29. travnja od djevice Marije. Gospa upozorava na buduće događaje i kaže: Ljubljena djeco mog srca, primite blagoslove iz očeve kuće. Moje srce je uvijek s vama. Ova generacija je uspjela učiniti da čovječanstvo živi u zarobljeništvu želja zla. Pripremite se za suočavanje s katastrofama koje će priroda nanijeti ljudskom rodu. Vidjet ćete me na nebeskom svodu po cijeloj zemlji. Ne bojte se da ćete biti prevareni. Ja, vaša majka, bit ću ta koja ću vas u potrazi sa svojom djecom pozvati na ovaj ili onaj način. To je znak da ostajem sa svojom djecom, da se ne zbunite. Nosit ću zlatu krunicu u ruci i poljubit ću raspelo s velikim poštovanjem. Vidjet ćete me okrunjeno Duha Svetoga pod naslovom Kraljica je majka posljednjih vremena. O moje ukazanje će se dogoditi kad rat bude najgori. Imajte vjere. Ne bojte se. S vama sam s Božjom voljom. Vi ste moje veliko blago. Posvetite se promjeni. Budite mudri, ne čekajući znak za obraćenje. Već ima previše znakova koji vam govore da sada promijenite svoje živote. Sagradili ste veliku babilonsku kulu od tehnologije koju ljudsko stvorenje može koristiti za dobro ili zlo. Klonite se iskušenja koja vam predstavlja ovaj alat i koristite ga za širenje riječi mog božanskog sina. Dragi moji, val napada između Ukrajine i Rusije i nije završen. Kina i SAD su i dalje u sukobu u kojem će se pridružiti druge zemlje. Izrael i Palestina nastavljaju svoje sukobe. Duhovni život moje djece je prazan. Molite, djeco moja, molite. Molite da se cijelo čovječanstvo obrati. Molite da posjedujete razlučivanje koje vam je dao Duh Sveti. Molite. Sunce će baciti veliku oluju prema zemlji. Molite, budite istiniti. Očeva kuća dopušta da vas priroda upozori. Pošast štakora dolazi u nekoliko zemalja. Ne zaboravi da te blagoslivljam i da te volim. Da ovo privatna objava niste dužni vjerovati. Vidjelica ima podršku od lokalnih biskupa i svećenika za ove poruke koje kažu da ne nalaze ništa suprotno nauku katoličke crkve. U jednoj poruci od djevice Marije vidjelica je dobila ovu poruku. Ljubljena djeco, moj sin vam daje svjedočanstvo svoje ljubavi. To je ljubav odricanja. Ljudska bića se moraju odreći onoga što oni žele, svojih preferencija. Tko se odrekne svojih ukusa i ljudskih želja, ulazi u puninu ljubavi. Što se više daješ za druge, za svoju braću i sestre, to si veći. Ljubav koju moj sin uči je ljubav dijeljenja i pomaganja bratu da nosi svoj križ kada je preteža. To je ljubav prema bližnjemu u svakom trenutku, a još više kada pate. Ljubav znači slobodu bližnjega da izabere. Ljubav je pomoć bližnjemu. Ljubav se rađa u djelima prema drugima. Ljubav koja se ne suzdržava u davanju potrebitima. To je ljubav koja moja djeca nose i utjelovljuju u sebi kako bi radili i djelovali, pomagali drugima, kako bi bili nalik mome sinu. Tko će odbiti da pruži ljubav potrebitima? Da će odbiti ljubav koja pomaže, koja izlazi u susret, koja ublažava bol drugoga, koja se daruje za brata i pomaže mu nositi njegov svakodnevni križ. Ljubav koja kaže drugome da. Moj sin je predao sebe za grijehe čovječanstva. Veliko je tajstvo ljubavi. Ljubav je najveća stvarnost usred križeva svakog od moje djece.
u pranju nogu, moj sin vam pokazuje šta znači biti malen, kako bi vaši voljeni tada bili živa svjedočanstva božanske ljubavi.